zahtjevi sindikata javnih službi za povećanjima plaća? Jako teško pitanje. U ovom trenutku je opravdano sve ono što stabilizira situaciju, dakle Hrvatska se malo oporavila, ne raste zadovoljavajući stopama koje bi omogućavali da za 15-20 godina postanemo bogata država. Ovakvih tvrtki ovog tipa, dakle potpuno neovisnih u politici, ima premalo, a za to je kriv cijeli ambijent, dakle u Hrvatskoj, koji sposobne ljude obeshrabruje. Obeshrabruje i trpa ih i ono se kanalizira u nekakve kalupe i pravce, da previše ne dižu glavu, da ne gledaju previše u stranu, da im kao konjima stave one ograde za oči i to je to. Dakle, povećanje plaća. Ok, dužnosnicima sigurno ne treba povećati plaće. Dakle, onima koji su imenovani politički, a ovo drugo možemo razgovarati. Ali neću, nisam nikada huškao, to je jedina moguća riječ, na vladu, tamo gdje je najteže. Jer vlada bi da može dao svima plaću od 5000 eura na više, da se time ne mora baviti. Međutim, ne može. Ali onda ih treba jednako tako strogo, pravično mjeriti i procjenjivati u svemu drugom što radi. Gdje se baca novac, gdje se ne uzima novac. Dakle, za mene je najsvetija odgovornost hrvatskog javnog djelovanja i onih koji utječu na javne procese da se izbore i da pokažu da im je stalo do svakog eura europskih fondova. Svakog. Jer šta mi dobijamo od Europske unije i od NATO-a za uzvrat? Predali smo dio svoje suverenosti, dakle nismo potpuno samostalni u donošenju odluka. Brisel je u mnogim stvarima nadređen Zagreb, jedino taj novac. Šta dobijemo? Mogućnost da idemo u rat u Mađarsku ili u Poljsku. Samo novac. Dakle, ako ti je na raspolaganju 100 eura, ja želim vidjeti da si se ubio da svih 100 završi ovdje. Neće svih 100. To nikom nije pošlo za rukom, ali ako je manje od 50, neko je kriv. E onda ću te pitati gdje je taj novac.